Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu repliku. Moj današnji gost je SDP-ov gradski zastupnik Tim Pažur. Gospodine Pažur, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Do lokalnih izbora ostalo je, eto, svega nekakvih malo manje od 3 mjeseca. No, umjesto predstavljanja vlastitog kandidata, SDP je najavio stvaranje široke koalicije. Pa evo, za početak emisije pogledajmo prilog. Nakon brojnih špekulacija i neslužbenih informacija, izgleda da je Anka Mrak-Taritaš, HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, na korak do potpore SDP-a, koji, kako stvari stoje, ipak neće imati kandidata na lokalnim izborima iz svojih redova. Mi smo otvoreni za suradnju sa svim lijevim opcijama, kvalitetnim kandidatima i ovih dana ćemo razgovarati sa svim kandidatima. Naravno, vodeći računa da je SDP najjača stranka u gradu Zagrebu i da SDP ima dovoljno jakih kandidata koji mogu ući u utrku za grad Zagreb. No, čist razum nalaže da jedino zajednička i ujedinjena ljevica i opozicija u gradu Zagrebu ovom gradu mogu osigurati nužne promjene koje su mu neophodno potrebne. To je samo dokaz da se u redovima opozicije trenutne u Zagrebu, kako u HNS-u, tako u SDP-u, vrlo ozbiljno razmišlja o budućnosti Zagreba i to bi bila jedna jako dobra odluka koja bi sigurno koristila i donijela dobar rezultat na izborima našoj kandidatkinji i našoj opciji. Sandra Švaljek, nezavisna kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, jedna od favorita na lokalnim izborima u svibnju, suzdržano je komentirala moguću suradnju SDP-a i HNS-a. To je najava, morate pitati SDP, je li tako? Najavu ujedinjavanja lijeve opcije protiv sebe komentirao je prvi čovjek hrvatske metropole. Što više kandidata i što kvalitetniji, to je bolje, onda se gradonačelnik neće uspavati. Moji jedini istinski koalicijski partneri u ovih 5 mandata su građani grada Zagreba. To sam dokazao kao čelni čovjek gradske bivše stranke, sada predsjednik stranke i kao gradonačelnik Zagreba. Kandidata za utrku za gradonačelničku fotelju ima i zagrebački HDZ, no ime s kojim će pokušati konačno osvojiti naklonost birača hrvatske metropole još uvijek ne žele otkriti javnosti. Da, 1000 puta da. Hrvatska demokratska zajednica ima kandidata za gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu grada Zagreba. Ja razumijem zainteresiranost medija, to je meni savršeno jasno. Ali pustite nama trenutak kad ćemo odrediti, to će biti relativno brzo, izaći sa imenom i prezimenom, programom i timom. Isto je donedavno uvjeravao i SDP, a hoće li se isti scenarij ponoviti s HDZ-om, uskoro ćemo saznati. Evo, kako je vaše viđenje te velike koalicije usmjerene protiv gradonačelnika Bandića? Dobro, za početak ne bih ovo nazvao velikom koalicijom, ovo je zapravo u ovom trenutku još uvijek u fazi pregovora, ali... Ali ideje, stvaranja velike koalicije. Ako se i taj pregovor izrealizira, to će biti ona krnja kukuriku koalicija, ne od, jer samo su 2 stranke ovoga za sada u igri. Realna situacija, znači sva istraživanja pokazuju da otprilike 70% građanki i građana grada Zagreba želi promjene na čelu grada. U toj situaciji ovo što gradonačelnik priča bi njemu jako išlo na ruku, da što više kandidata, a onda mislim treba staviti glave skupa ako je to ikako moguće i vidjeti da se jedan progresivni blok suprotstavio aktualnoj vlasti i pokuša doći na vlast u Zagrebu. Evo, kažete 70% građana grada Zagreba prema anketama željelo bi promjene, no ono što smo zamijetili, što je nekakav trend u Hrvatskoj već neko vrijeme, je iznimno mala i slaba izlaznost birača. To je problem. To je veliki problem, pogotovo na lokalnim izborima. U Zagrebu je tu još bilo iznad državnog prosjeka prije 4 godine, ja mislim da se radilo o nekakvih 44-45%. Ali da, taj problem male izlaznosti je nešto što zapravo kači ne samo Hrvatsku, nego i ostatak Europe. I tu je čitav legitimitet sustava, ukoliko se naravno taj trend nastavi, će biti u jednom trenutku doveden u pitanje. Za koaliciju kontaktirali ste, došli su informacije neslužbene, da je kontaktirana bila i Sandra Švaljek, no ona je nekako odbila ideju stvaranja. Da, za sad je ona tu ideju otklonila. Vidjet ćemo, ja se još uvijek nadam da se sa svim progresivnim snagama u gradu Zagrebu da razgovarati. Koliko će biti zahtjevno pobijediti Milana Bandića koja ide sada po 6. mandat?
ovisi o mudrosti svih aktera na gradskoj političkoj sceni. Ne, dobro, HDZ je tu u jednoj sasvim drugoj fazi i oni će vjerojatno opet imati kandidatka ili kandidatkinju koji će ići pro forma, kao što su to imali i prošli put. A evo, ova druga strana, ta strana lijevog bloka bi trebala imati jedan realni ovoga puta pokušaj uzimanja vlasti. Kakvi su vaši izgledi? Ukoliko bude dovoljno mudrosti, jako dobri. Evo, iza nas je 49. sjednica Gradske skupštine. Sa nje su povučene najvažnije točke koje su bile na dnevnom redu. Među njima je i obnova fasada u centru Zagreba, odnosno u cijelom Zagrebu. Kako je vaše viđenje te točke koja je to bila povučena? I tog prijedloga? Povučene su de facto sve sporne točke. One koje nisu bile povučene, bile su sporne, nisu prošle. Što je isto ono, jedan od presedana koji se desio do sada. Što se fasada tiče, taj natječaj je zapravo bio mali korak u pravom smjeru. Ono što smo mi iz kluba SDP-a čitavo vrijeme govorili, da se energetska obnova unutra spominje samo u iznimnoj varijanti i da je plan nedovoljno ambiciozan u vidu provedbe. Jer da smo mi s tim planom krenuli, primjerice, prošle godine, 2050 i neke bi se tim tempom koji je predviđen unutra završila obnova svih pročelja u gradu Zagrebu. Druga stvar je stvaranje na neki način građana drugog reda po adresi stanovanja preko onih zona, zone A, zone B, zone C, i razlika u subvencijama u zonama, odnosno postotku kojem se radovi subvencioniraju. To je loše, svi plaćamo isti porez bez obzira živio neko u centru grada ili u Novom Zagrebu. Jasno je da su neke zgrade zbog kulturne baštine, zbog starosti zahtjevnije za obnovu, ali to ne znači da neke zgrade koje, na primjer, su izgrađene prije 30-40 godina, pogotovo na području, na primjer, Novog Zagreba, ne treba uložiti u istom postotku. Biće u ostalom i jeftinije takve zgrade obnavljati nego one koje su zaštićene. Riječ je bilo, točka je predlaže samo obnovu fasada, a ne nužno i energetsku obnovu u kojoj na nacionalnoj razini postoji plan i program. Pa zašto se nikako nije čekalo državu pa da se zajedno krene u taj program? Da, paralelno će sad izaći taj državni natječaj koji je direktno involviran u tu energetsku obnovu. Ona se, kažem, spominje u ovom dijelu, ali iznimno. Znači, to vjerojatno ono, nitko ne bi prošao na natječaju ko traži i taj dio. Ne? I tu se trebalo dogovoriti s državom da to bude onda jedan natječaj, a ne da sad građani će biti vjerojatno zbunjeni ili će paralelno ići dva natječaja, pa će se onda oni mudri prijavljivati na jedan i na drugi, gledat kasnije, proći na oba dva ako im dokumentacija bude uredna, i onda kasnije otpadat, odnosno odbacivat ovaj natječaj koji im manje odgovara. Ne? I onda će tu nastati jedna dodatna pomutnja. Još je pitanje dokumentacije ovoga sporno, jer mislim, grad po svemu onom što smo mi vidjeli iz toga, većinu te dokumentacije već posjeduje, osim nekakvih papira koje trebaju sami stanari ispregovarati međusobno. Sad, zašto ih se onda to sve ponovo traži? Ono, godinama već pričamo o tome kako je država u svim aspektima prebirokratizirana, pa sad još zakomplicirati na taj način provedbu natječaja je po meni besmisleno. Točka je povučena sa dnevnog reda, no gradonačelnik je najavio da će ju vratiti kada ju malo prilagodi. Kako bi vi riješili taj problem? Koji je vaš prijedlog vašeg kluba? Pa taj problem je trebalo početi rješavati prije 10 godina. Jel? Mislim, sve, evo, neki dan kad je puhao vjetar, moglo se vidjeti po centru krovovi lete, fasade se truse. To je postao i opas, i ono, sigurnosni problem, pogotovo u centru grada gdje su zgrade najstarije. To je trebalo subvencionirati vrlo, vrlo jednostavno i vrlo brzo, vrlo operativno, možda i na način da grad u neku ruku uđe i u vlasništvo zgrade. Jer onaj prigovor koji je bio uvijek gradonačelnika, zašto bi ja dizao cijenu kvadrata ljudima koji tamo žive, koji donekle stoji, ali ako ti ljudi nemaju novaca, odnosno sredstava da samostalno obnove zgradu, onda tu postoje i nekakvi drugi modeli gdje grad može jednim dijelom ući u vlasništvo zgrade putem nekakvog svog predstavnika, ne nužno fizički.
Onda bi se trebalo ići u potpunu energetsku obnovu tako da zgrada bude energetski učinkovita. Tako je. I tu su enormne uštede, ne, mislim. Pogotovo na ovim najstarijim zgradama u centru grada, gdje je ono starost preko 100 godina, a možete misliti kako je to danas energetska efikasnost, pogotovo u zimi. Zelenog reda povučena je i točka oko rješavanja problema prenapučenosti osnovne škole Alojzija Stepinca u Vrbanima 3. To je nova škola, izrađena je prije samo 3 godine. Grad je uložio preko 45 milijuna kuna u izgradnju. Sada je bilo predlog je bio da se unajmi poslovni prostor na duži period koji bi cijena bila oko 20 do 30 milijuna kuna. Ne, mislim, ta točka je zapravo eklatantan primjer bijede planiranja u ovome gradu. Mislim, vi imate jedno naselje koje je novo, za koje se znalo koliko ima mjesta i moglo se vrlo lako pretpostaviti da će zbog cijena u to vrijeme biti interesantno mladim obiteljima. I to se upravo i dogodilo. I vi sad 3 godine nakon što je to sve prodano, to je popunjeno, imate problem sa kapacitetom škole u koju ste uložili baš zato jer je tamo niknulo novo naselje. Ne znam šta bih rekao, mislim, to je sramota. Mislim, to je planiranje je najvažniji dio politike. A i kad vam ta stvar zakaže, onda je čitav politički sustav zapravo zakazao. Mi sad bi trebali još iskeširati oko 25-26 tisuća eura mjesečno za najam prostora, za kojeg se opet ne zna u kojem će roku i kako biti prenamijenjen za namjenu škole. I koji bi sad s druge strane, jer se to isto tako jednostavno da izračunati, vjerojatno bio prevelik za ovaj kapacitet koji nedostaje. Ne? Tako da bi opet grad s druge strane bacao novac. Mislim, činjenica je da se nešto treba napraviti, da je ta škola prenapučena i da ljudi nemaju kamo sa djecom. Ona, po onom što ja znam, radi u 3 smjene, što je isto 2017. godine nešto što je trebalo odavno postati prošlost u glavnom gradu Hrvatske, ali evo, nešto će se morati poduzeti, ali kažem, osnovni problem je nastao tada kad je škola građena, odnosno planirana u varijanti u kojoj je neko treba jednostavno doći vidjeti i reći treba nam malo veća škola. Ono, maksimalni broj djece koji se tamo može roditi. To je sve danas ovoga lako izračunljivo. Mislim, znanost je došla do jedne razine gdje to stvarno danas više nije problem. Tko bi trebao odgovoriti, onda imao odgovornost za taj previd koji se dogodio, koji će na koncu milioni kuna plaćati opet Zagrebčani? Gradska administracija na čelu s gradonačelnikom, nitko drugi. Kako bi se to trebalo sankcionirati? Postoji li nekakva mogućnost? Pa mislim, da gradonačelnik želi sankcionirati takve stvari, onda bi vjerojatno smijenio pročelnika u trenutku kad je vidio problem. Očito, kako to nije napravio, on valjda smatra da niko ne treba odgovarati, da niko nije kriv, odnosno da je kriv baby boom koji se eto desio, ono, pao iz neba, pao u rebra i iznenadio cijeli grad. Smiješno. Pred vama se našlo izvješće o radu Čistoće u protekle 2 godine. Kako ste zadovoljni? Ja bih to više nazvao izvješće o neradu. Naime, to je izvješće za zadnje 2 godine, što je isto samo po sebi već problem, jer to izvješće bi trebalo biti davano na godišnjoj razini. I ono vam ima, ja mislim, 15 stranica ili 16 sa naslovnicom. I unutra se zapravo vidi da se po pitanju otpada gotovo ništa u zadnje 2 godine u gradu nije pomaklo. Mimo onih kontejnera za papir koji još uvijek nisu u čitavom gradu zaživjeli, broj vozila je ostao isti, odnosno ja mislim da je čak ukupno smanjen za jedno, broj ilegalnih deponija stagnira već godinama, Jakuševac je poseban problem koji će vrlo brzo, možda već i iduće godine, doći na naplatu, jer je Hrvatska kad je pristupala Europskoj uniji potpisala u tom pristupnom ugovoru da to sva takva odlagališta moraju biti do 2018. godine zatvorena. Italija je prije 3 godine dobila kaznu od nekakvih 40 miliona eura, baš zato što se nije držala tog dijela svog pristupnog ugovora Europskoj uniji. Kakva će kazna biti Hrvatskoj iduće godine, vidjet ćemo, kazne Europska komisija individualno određuje, ali ako se tu nešto podhitno napravi, ova zemlja će zbog Jakuševca biti kažnjena. Imamo sad i presudu Upravnog suda
koja je poništila uporabnu dozvolu za odlagalište otpada na Jakuševcu, zato što je jednostavno protuzakonito da bliže od 500 metara od stambenih zgrada je ovoga deponi komunalnog otpada. I mislim da će tu nastati jako, jako jedan velik problem, jer je otpad goruće pitanje grada Zagreba, oko kojeg se, kažem, nije napravilo apsolutno ništa, osim donijelo jedan načelni strateški plan koji se već po onom što gradonačelnik priča okolo neće realizirati. Evo, sami ste spomenuli, pitanjem otpada su se bavili i hrvatski sudovi. Već imamo upravni sud je presudio, bila je naplata odvoza otpada isto bila poništena. Tako je. Jel se naplaćuje ovoga odvoz zraka iz tih kontejnera? Mislim, što je isto tako ono nešto što je 2017. godine da se još na taj način radi u zemlji koja je članica Europske unije potpuno nedopustivo i sudovi su sad počeli tu reagirati. Najgore će biti ako iduće godine odluči neko izvana, odnosno Europska komisija, reagirati. Gradonačelnik je, baš što se tiče odlagališta Jakuševac, odnosno uporabne dozvole i kazne iz Europske unije, uvjerava i umiruje da neće biti kazni, jer se kazne odnose samo na odlagališta koja nisu sanirana. Jakuševac je saniran. Jakuševac je saniran, ali on je i dalje odlagalište komunalnog otpada, koje kao takvo da postane reciklažni centar. Znači da se tamo stvarno otpad razdvaja, odvaja i ide u reciklažu, bi bio prihvatljiv Europskoj komisiji, ali on to za sada nije. Nije. Mislim, jako mali postotak otpada u ovom gradu se odvaja i odvojeno prikuplja. Uostalom, sami građani znaju kako to funkcionira s onim zelenim otocima koji su zapravo predaleko od kuća, koji se prazne neredovito i koje uglavnom prazne neki drugi ljudi, a ne djelatnici čistoće. Da, evo, građani su već u nekoliko navrata izrazili nezadovoljstvo novim modelom odvoza otpada. Premalo im je, ima puno otpada, skupe se previše otpada i čistoća neredovito odvozi. Da, pa znamo kako je to prošle godine izgledalo, nakon što je to uvedeno, ono, dio grada doslovce ono smrdio i bio zatrpan smećem. U centru se to toliko ne vidi, jer je tamo ostao onaj model po tri puta tjedno, ali opet tu se opet rade po mjestu stanovanja, ono, dijele građane na prvi, drugi i treći red. Što je, mislim, ma ne znam uopće šta bi rekao po tom pitanju. Stvar je vrlo jednostavna. Treba lijepo, ono, talijanski model, na primjer, vam je super. U svakoj ulici imate tri kontejner za tri vrste otpada. I to je to. To je za početak, ne? Ove neke specifične možete vi kroz reciklažna dvorišta, koja isto, ono, isto ih treba biti dovoljno po gradu prikupljati, ali ovoga, neke elementarne stvari, ono, ljudima treba omogućiti. Mislim, ako vi godinama odvajate doma otpad, kao što većina građana, ja sam uvjeren da radi, ono, bar staklo, plastiku, papir, one elementarne stvari, a onda vidite kako to sve završava u istom kamionu, osjećate se ko budala. I to s punim pravom. I ovoga, dogod se tu nešto ne pomakne, a kažem, ova izvješća stalno ukazuju na to da se ništa ne miče i da je sve isto, ovaj, tu dogodit će se jedna grzda stvar, to će biti da će sud ili zabraniti pa ćemo morati izvoziti otpad iz Zagreba i plaćati enormne iznose nekoj drugoj županiji, ili ćemo možda dobiti uz to kaznu od Europske komisije. Na nacionalnoj razini usvojen je plan gospodarenja otpadom. Što je sa Zagrebačkim centrom za gospodarenje otpadom? Ne znam. Ništa. Mislim, i taj nacionalni plan je bio nešto što se nije nužno moralo čekati. Znači, grad je mogao riješiti sebi neke stvari. I trebao. I rješavao je, tvrdio je barem da na papiru rješava otvaranjem tih mobilnih reciklažnih dvorišta i toga. Ali, mislim, čak i ovi kontejneri za papir koji su, evo, došli prije nego što je na državnoj razini, odnosno počeli su dolaziti prije nego što je na državnoj razini bio usvojen plan, isto tako poskazuju ono nesposobnost grada da riješi taj problem, jer u onom planu tjednog odvoza tog papira stoji vam, na primjer, srijeda kao dan odvoza, onda ljudi iznesu van kante i u srijedu se ništa ne desi. Ne dođe kamion, to stoji vani, papir leti,
i ono, to se čeka. Znači, grad nije sposoban čak ni u tom početnom dijelu razdvajanja otpada ispuniti svoje obaveze spram građana. Po planu kojeg je sam grad napravio. Gradska skupština usvojila je reformu mjesne samouprave. Po vašem mišljenju, kako se ona čini? To je bio korak u dobrom smjeru, ali osim odgovornosti, u smislu povećanja odgovornosti mjesne samouprave, trebalo je decentralizirati sustav i financijski. To se izgleda nije dogodilo i sad, mislim, sad ćemo tek vidjeti šta se događa, ali sve ove najave koje su ovoga krenule idu za time da je grad spustio neku odgovornost na vijeća gradskih četvrti, vijeća mjesnih odbora, ali je spustio puno manji novac nego dok je grad imao te odgovornosti. I radi se o iznosu od oko 200 miliona kuna koje grad jednostavno je zadržao sebi, a tekuće investiranje prometnica glavnih je ovoga prebacio na vijeća gradske četvrti. Tu još imate i održavanje, čišćenje i tako još nekakve stvari. I sad će se vidjeti do kraja godine da taj dio novca fali, jer ne znam kako bi jedno vijeće gradske četvrti Peščenice Žitnjak trebalo sa, ne znam, 15-17 miliona kuna rekonstruirati Vukovarsku ulicu, na primjer, a bez da ovoga zakine one nerazvrstane ceste koje su i dalje ostale u ingerenciji vijeća. Ja nemam pojma kako bi oni to trebali napraviti. Evo, ta mjera se već provodi, ajmo reći, 2 mjeseca. Imate li kakvih povratnih informacija iz vijeća, iz mjesnih odbora? Pa ljudi su malo frapirani, malo zabezeknuti i ne znaju točno kako da se postave. Bilo je jasno da će na početku biti velikih problema, jer je ovakav sustav uveden skoro pa preko noći. Mislim, to je trebalo čitav mandat postepeno raditi, educirati ljude, polako najavljivati, a ne u 2 mjeseca zbrzati, promijeniti statut grada, što smo mi u ostalom tada i dok se to radilo govorili. Da će tu nastati veliki kaos, kaštu koji je možda i ono, nekom bio u interesu, čisto da pokaže, evo, da nismo, možda ćemo, ovisno o tome kako stvar završi, na jesen gledat vraćanje ovlasti nazad. Ali, mislim, šalim se, nadam se da se to neće desiti. Jednostavno treba uz ovu političku odgovornost staviti nekakvu financijsku i dati ljudima da upravljaju tome. Jedna od velikih stavki u tome je pravna osobnost vijeća mjesnih odbora i vijeća gradske četvrti, odnosno ono što se kolokvijalno kaže pečat i račun u banci. Zbog upravljanja, zbog javne nabave i zbog odgovornosti u krajnjoj liniji tih ljudi koji se isto kao i gradonačelnika bira na izborima. Predsjednik vijeća gradske četvrti, ta funkcija, bi li se to trebalo obnašati profesionalno ili kao do sada? A to u ovoj varijanti na neki način postaje izvršna funkcija. Znači ono mini gradonačelnik koji se ne bira na taj način, ali dosta mu je povećana odgovornost prema onom prijedlogu koji je isto tako povučen, ali trebao bi sad opet ići, povećana je i naknada. Poluprofesionalno po meni na početku ovoga, dok taj model baš ne postane potpun u svom decentraliziranom obliku, je dovoljno, ali isto tako suport i službe za mjesnu samoupravu treba biti puno veći nego što je sad. Mislim, osoba koja dolazi i samo piše zapisnik nije baš neki veliki suport u tom smislu. Evo, na samom smo kraju emisije i za kraj vaše mišljenje o uvođenju školskih uniformi. Načelno nemam ništa protiv, ali treba vidjeti da li škole imaju prije uniformi i neke druge potrebe ovoga koje treba ispuniti u smislu infrastrukture. Pričali smo evo danas o elementarne stvari tipa kapacitetu. Možda nije prioritet. Možda nije prioritet. Znate, 2017. godina, pola gradskih škola nema pametne ploče, nema tablete koje mogu drastično poboljšati izvedbu nastave, i mislim da prije uniformi, protiv kojih osobno nemam apsolutno ništa, bi trebalo možda razmisliti o, ne znam, laptopima, odnosno tabletima i tako nekakvim možda malo korisnim stvarima od uniformi. Gospodine Požura, evo došli smo do kraja emisije. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vama na pozivu.
Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreže TV.